Kao što se moglo i očekivati gledajući razvoj tržišta u posljednjih 10 godina, SUV vozila postala su i ostaju najtraženiji tip osobnih automobila na domaćem tržištu. A među njima u Hrvatskoj najprodavaniji su oni iz B-SUV segmenta, na kojih je u prvih 5 mjeseci ove godine otpalo skoro 32% ukupne prodaje svih novoregistriranih automobila. I upravo zato zanimljivo je pogledati što preferiraju privatni kupci, jer flote su flote, a privatni kupci pokazuju realne preference i kupovnu moć. A među njima dominiraju dva Suzukijeva modela. Prvi na listi po prodaji u prvih 5 mjeseci je S-Cross, a odmah ispod njega smjestila se Suzuki Vitara. Štoviše, S-Cross i Vitara su i ukupno najprodavaniji modeli u Hrvatskoj kod privatnih kupaca u prvih 5 mjeseci ove godine. Po svojim dimenzijama nalaze se točno na dvije suprotne strane ponude modela koji spadaju u B-SUV segment. Vitara sa svojih 4 m i 17 cm spada među manje, dok je S-Cross sa 4 m i 30 cm među najvećima. I baš u toj činjenici leži jedan od razloga uspješnosti ova dva modela, koji tako ne otimaju kupce jedan drugome. S druge strane, po pitanju opremljenosti i ponude motora, S-Cross i Vitara su gotovo identični. Najprodavaniji su u kombinaciji sa 1.4 turbo hibridnim benzincem sa 4 cilindra i 130 konjskih snaga, koji po svojim performansama spada među jače motore u ponudi ove klase. Druga značajna prednost im je što već od početne izvedbe nude vrlo bogatu serijsku opremu, iz koje se mogu izdvojiti LED svjetla, aluminijski naplaci, adaptivni tempomat, multimedija i naravno klima. Tako se Vitara može dobiti i za manje od 20.000, dok S-Cross počinje sa malo ispod 22.000 eura. I Vitara i S-Cross nude se i u kombinaciji sa pogonom na sva 4 kotača, koji u Suzukiju nazivaju All Grip, što i nije tako čest slučaj kod konkurencije, koja u većini slučajeva nudi izvedbe sa samo prednjim pogonom.